Članovi Saveza Roma u Hrvatskoj, Kali Sara, posjetili su spomen područje Donja Gradina kod Kozarske Dubice. Položili su vijence i obišli grobna polja Donje Gradine, najvećeg stratišta sistema jasenovačkih logora iz Drugog svjetskog rata, gdje je pod okriljem zloglasne NDH među 700.000 žrtava ubijeno i 40.000 Roma. Među 30 članova Saveza Roma iz Hrvatske koji su u okviru studijskog putovanja posjetili najveće stratište zloglasnog ustaškog logora Jasenovac Donju Gradinu, bio je i Stevo Đurđević, kome je skoro cijela porodica ovdje mučki ubijena. Kaže, iz Loze Đurđevića u Jasenovcu je stradalo njih više od 500. Emocije su mi prorade, mi znate, teško je to. Mislim da svjestan čovjek može razumjeti, ali osobito meni je teško jer se sjetim ovdje koji su stradali moji najbliži. Romske žrtve za ustaške zlikovce nisu imale ni ime ni prezime, već su ih likvidirali jedino brojeći vagone. U susjednoj Hrvatskoj često se umanjuje broj jasenovačkih žrtava. U Hrvatskom savezu Roma kažu to rade samo pojedinci, ali istina uvijek izađe na vidjelo. Nažalost, ti pojedinci se ističu sa svojim nekakvim, eto, izričem koji nikome ne paše, vjerujte mi. Romi u Hrvatskoj doista zajedno sa saborskim zastupnikom ukazujemo na to i radimo sve da bi zapravo prenijeli pravu istinu. I spomen područja poručuju povezivanje i razmjena iskustava su važni zbog istine i sjećanja. U sklopu spomen područja Donja Gradina postoji jedan dio groblja koji nosi naziv cigansko groblje, dakle tu su samo stradali cigani. Isto tako Romi su imali zadatak da u Donjoj Gradini iskopavaju ove masovne grobnice. To je bila grupa logoraša zvana grobari i oni su najviše u životu živjeli 3 mjeseca. Nakon toga bi njih ustaše ubili da ne mogu svjedočiti o broju ubijenih u Donjoj Gradini. Direktorka spomen područja Donja Gradina Tanja Tuleković u okviru otvaranja izložbe Jasenovac pravo na nezaborav u Beogradu dobila je specijalno priznanje za širenje istine o stradanjima u Jasenovcu.